Tvrtka do nedjelje u Bizovcu se održava tradicionalna četverodnevna manifestacija Bizovačke ljetne večeri, i to 9. put. Bogat program ove turističke i kulturno-zabavne manifestacije svakoga ljeta učini da Bizovac živne i osiguravaju mu posjetitelje na ulicama do kasno u noć. Program se, kao i ranijih godina, održava na prostoru osnovne škole i dvorišta Stare Gurije Norman. Svakodnevno se u Bizovcu održava turnir u malom nogometu, otvoren je i sajam starina i umjetnina, a ove fotografije dio su izložbe starih fotografija Bizovca postavljene za posjetitelje. Tu je i sajam suvenira, ekoproizvoda i rukotvorina, mogu se razgledati i stari modeli automobila i motorkotača. Manifestacija svakoga dana kulminira koncertom na središnjoj pozornici pod šatorom s početkom u 22 sata, a proteklih dana goste u Bizovcu uveseljavali su tamburaški sastavi Kočije i Zlatni vez, večeras su to tamburaše i 7 osmina, dok će to sutra činiti grupa Vigor i Prijatelji. U organizaciji ovog događaja sudjeluju brojne udruge s područja Bizovca. Pored Eko grupe, nogometnog kluba BSK Termija, Udruge mladih Središte i Brođanačke udruge mladih, u organizaciji su se ove godine pridružile još i Ženski odbojkaški klub i Dramska amaterska družina Hoću mogu.